Danas ću vam pokazati kako da zamijenite jabuku koja vam se ne sviđa sa nekom boljom, po mogućnosti starom i otpornom sortom, i to bez da vadite korijen. Ako još niste, pretplatite se na kanal Šumski vrt i stisnite na sviđa mi se dolje na snimci. Ako već imate stablo jabuke koje je dosta već dobro razvijeno, ima dobar korijen i općenito je zdravo. Ako i nije možda zdravo, može to biti da je zbog sorte, pa možete precijepiti nekom sortom koja je otporna, pa ćete dobiti onda i zdravo i dobro stablo. Takvo stablo koje već raste i rodi, ali sorta nije dobra, je šteta vaditi. Ako posadite novu sadnicu, trebat ćete više godina da dobijete neki dobar urod, pošto će sadnica koju posadite roditi već i 3. godine, ali to će biti 2-3 jabuke, pa onda to nije baš nešto. Međutim, ako precijepite postojeće stablo, do 3. godine će se već jako dobro oblikovati krošnja i treba bi već biti dosta veliki urod. Ja ću vam sad pokazati par primjera koje sam precijepio lani. Na nekim čak ima i cvjetnih, tj. cvatnih pupova. A onda ću vam još na kraju pokazati jedno stablo koje ću sada precijepiti sortom Adžamovka, a o tome onda više kasnije. Ovdje je prvi primjer, jabuka sorte Ajdaret ili Idaret, sad kako ko zove. Precijepljena je sa sortom Šilja, to je jedna stara sorta jabuke, dosta je sitna, ali jako dugo može stajati, mirisna, onak slatkasta, meni se jako dobala, pa sam je odlučio staviti u voćnjak. Ovako, to je znači bilo prošle godine, na neke 30 cm od zemlje podrezano i onda se pod koru nacijepi plemke, ovisno o debljini, povećava se broj, nekako na centimetar ili 2 cm treba ići jedna plemka. Tu je stavljeno 8 plemki, od kojih se 7 jako dobro primilo, a ova 8 onak slabo, skoro da se i nije. Ja ću sad ostaviti za glavno stablo ovu najljepšu ravnu granu, ove ostale ću s vremenom odstraniti, ali ne prve godine, možda za 2-3 godine, a to je iz razloga jer ove grane sve okolo pomažu da se zacijeli rana od rezidbe, a nam je u interesu da se što prije zacijeli, da ne trune i da bude stablo zdravo onda. Neke od ovih tanjih grana moguće je savinuti, pa će već sad razviti cvatne pupoljke i sljedeće godine će roditi. Ova grana recimo je već u biti u dobrom položaju, niti je ne treba savijati, ona bi već sama od sebe trebala razviti pupoljke i roditi druge godine. To je jedan primjer, sad još idemo pogledati na onu stranu primjere gdje su na tanje grane cijepljene druge sorte. I još jedan primjer gdje je malo više cijepljeno i pod nekim kutom. Ovdje je precijepljeno malo više, negdje na 1,5 m visine, isto na jabuku sorte Idaret, a cijepljeno je sortom Cigančica ili Božićnica i čovjek od kojeg sam dobio plemke je rekao da je to prava stara sorta koja ima i crveno meso. I evo možete vidjeti da su na nekim granama, na ovim slabim na vrhovima već i cvatni pupovi i cvašće ove godine i već će roditi, tako da ću moći probati i pokazati ako ova jabuka stvarno ima crveno meso ili ne. Sad ovo je pod nekim kutom, nije baš toliko ravno stablo, pa moguće da onda zbog toga ima slabije grane koje nisu tako jako narasle, ali su zato razvile cvatne pupoljke. A druga mogućnost da su cvatni pupoljki razvijeni zbog toga što je cijepljeno tako visoko. Jer inače kad se cijepi na ove M9, u biti na sve podloge, što se više cijepi to je veći utjecaj podloge, a što se cijepi niže to je veći utjecaj sorte. Tako da ako je slabo bujna podloga, pa onda na njoj cijepite jako visoko, plemka neće skoro ništa narasti i zapravo to i nije dobro. Ali ne znam kako je sad situacija, pošto je već na podlogu cijepljena druga sorta, pa onda na tu sortu koja je zapravo kao neki posrednik cijepljena treća sorta. Uglavnom može se desiti ako precijepite neku jabuku da već odmah sljedeće godine rodi. Evo i treći primjer. Ova jabuka je podrezana negdje na 1 m, ali je stablo već puno deblje, pa se vjerojatno zbog toga i slabije primilo. Evo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, od 11 plemki primile su se svega 4. A velim, to sad može biti i zato jer je deblija, a moglo je biti i zato jer sam ostavio ovdje dolje jednu granu, pa je onda i ona malo vukla sokove, pa se možda zbog toga ove ostale nisu primile. Inače, prema literaturi najbolje se da precijepiti stabla koja su do 10 godina stara, ali moguće je i sa starijama. Evo, zapravo biti jedna grana je ovdje dovoljno da se zamijeni sorta. Ove okolo se stavljaju više zbog toga da imate veću mogućnost da se barem nešto primi, a i zbog zarastanja same rane.
Jer recimo ako cijepite samo s ove strane, a ovdje nema ničega, ovaj tu dio bi se usušio. I onda bi još i gora rana bila i ne bi se toliko zarasla i to bi trunulo. Tako da to onda nije toliko dobro. Ove se sad jednostavno odstrani, pošto je suho nema smisla da ostanu. A ostale, kao i u prethodnom primjeru, ostavit će se da rastu, da se rana koliko će se moći zacijeli. Mada sumnjam kod ove debljine i kod slavobujne podloge da će se to do kraja zacijeliti. Ali evo, barem koliko toliko pa da još 10-20 godina rodi. Možda je i to i previše. Ali evo, barem jedno vrijeme. A sad idemo cijepiti da vidite kako to izgleda u praksi i kako možete i sami zamijeniti sortu. Inače, bilo bi bolje da ste spremili plemke već prije, ali ako jabuka još tak jako ne tjera, može se i sada direktno sa stabla uzeti pa nacijepiti. Samo treba onda dobro zamotati i zaštititi da se plemke ne isuše. Precijepit ću ovo stablo sorte Granny Smith. To je inače dobra sorta, ali se pokazala jako osjetljivom na bolesti. A ne želim imati ništa što treba prskati, što je osjetljivo, tako da ću zamijeniti sa jednom starom sortom. Evo recimo na visini 20 cm. Napravi se ovakav zarez, samo ravno, pritisnete do drva, trebate prerezati koru da dođete do kambijuma i sad se uzme plemka.
Da se odreže i ovdje s druge strane, da se bolje zaraste. Sada vidimo što smo napravili, evo, bit će dobro. Isto se nabije pod koru. Ovdje sam namjerno malo dalje zarezao, da se sad taj dio kore odvoji.